Na mnogim transportnim rutama, kada padne noć, počinju se pojavljivati duge kolone kamiona zaustavljenih na odmorištima, benzinskim postajama ili zonama predviđenim za teška vozila. Izvana izgledaju jednostavno kao parkirana vozila, ali unutar mnogih od tih kabina netko spava. Tijekom noći, kabina kamiona postaje mjesto gdje vozač provodi sate svog odmora. Za onoga tko promatra ovu scenu izvana, javlja se sumnja koju je teško zanemariti. Ako duž ceste postoje hoteli i smještaj za putnike, zašto toliko kamiondžija na kraju spava u vlastitim kamionima? Nakon sati vožnje, logičnim bi se činilo potražiti sobu u obližnjem hotelu i odmoriti se izvan vozila. Iz te perspektive, ideja o spavanju u kamionu može se činiti čudnom. Međutim, u stvarnosti transporta na duge staze, ono što se događa svake noći vrlo je drugačije. Spavanje u kamionu nije iznimka niti izolirana rijetkost. To je dio svakodnevnog funkcioniranja cestovnog prijevoza i ponavlja se na praktički svakoj važnoj ruti. Na prvi pogled, to bi se moglo činiti kao običan običaj zanata ili osobna odluka svakog vozača. No, kada se promatra pozornije, objašnjenje počinje ukazivati na nešto mnogo strukturnije. Transport na duge staze funkcionira pod skupom vrlo specifičnih pravila, vremena i uvjeta, koji određuju kada se kamion mora zaustaviti, koliko dugo mora ostati stajati i što se događa tijekom tog razdoblja. Unutar tog sustava, jedan od najodlučnijih čimbenika su obvezne pauze koje reguliraju maksimalno vrijeme vožnje. Tijekom rute na duge staze, vrijeme vožnje ne može se produžiti u nedogled. Kako kamion napreduje, sati za volanom se nakupljaju dok ne dosegnu granicu utvrđenu propisima, a kada se ta granica dosegne, vozač mora zaustaviti vozilo i započeti razdoblje odmora. To nije opcionalna odluka niti preporuka, jer je dio pravila koja reguliraju cestovni prijevoz i moraju se precizno poštovati. Problem je u tome što se taj trenutak ne podudara uvijek s posebno udobnim mjestom. U mnogim prilikama kamion se nalazi u prometu na autocesti ili prolazi kroz industrijsku zonu kada vrijeme vožnje dođe kraju. U tom trenutku propisi zahtijevaju početak obvezne pauze, što znači da se kamion mora parkirati na najbližem dostupnom području, čak i ako u blizini nema hotela ni smještaja za noćenje. Iz tog razloga, duž mnogih ruta postoje zone dizajnirane posebno za teška vozila. Odmorišta, benzinske postaje i parkirališta za kamione omogućuju ovim vozilima da se zaustave kada pauza to zahtijeva. Ti se prostori obično nalaze na glavnim transportnim rutama i osmišljeni su da ponude dovoljno mjesta za vozila velikih dimenzija. Međutim, njihova glavna funkcija je omogućiti sigurno parkiranje kamiona tijekom odmora, te se ne nalaze uvijek u blizini hotela ili urbanih zona. Na mnogim od tih transportnih ruta logistički koridori prolaze kroz regije udaljene od urbanih središta i povezuju luke, industrijske zone i distribucijske centre. Na tim putovanjima infrastruktura je orijentirana na olakšavanje kretanja robe, a ne nužno na pružanje smještaja putnicima. Kada kamion dođe do kraja svog vremena vožnje na jednoj od ovih ruta, odmor mora započeti tamo gdje se vozilo u tom trenutku nalazi. Tome se dodaje još jedan važan element vezan uz raspoloživo vrijeme za odmor, jer je razdoblje pauze dio planiranja radnog dana i ima definirano trajanje. Tijekom tog vremena vozač mora povratiti energiju prije ponovnog kretanja na rutu. Ako odmor započne na parkiralištu, odlazak do obližnjeg hotela podrazumijevao bi korištenje dijela tog vremena na transfere koji nisu dio stvarnog odmora. Čak i kratka udaljenost može značajno smanjiti raspoloživo vrijeme za spavanje. I u ovom kontekstu, spavanje u kamionu odmah eliminira problem, jer odmor počinje u istom trenutku kada se vozilo zaustavi i nije se potrebno seliti na drugo mjesto, niti reorganizirati pauzu, ovisno o obližnjoj infrastrukturi. Kada razdoblje odmora završi, kamion se može ponovno pokrenuti bez odgađanja ili dodatnih kretanja. Ovaj kontinuitet pokazao se posebno korisnim na dugim rutama
gdje je planiranje vremena ključno za ispunjavanje rasporeda isporuke. Međutim, ova logika postavlja očito pitanje. Ako se u mnogim prilikama odmor mora provesti unutar samog kamiona, vozilo mora biti pripremljeno da to omogući. Ne bi bilo dovoljno samo ostati unutar vozačke kabine tijekom pauze. Kamion mora ponuditi prostor koji omogućuje stvarni odmor tijekom dugih ruta. Iz tog razloga, kabine mnogih modernih kamiona dizajnirane su kako bi omogućile da se odmor odvija unutar samog vozila. Ali kako zapravo ti prostori funkcioniraju i koje elemente uključuju kako bi vozač mogao spavati u kamionu tijekom duge rute? Kada se kabina modernog kamiona promatra izvana, može se činiti kao jednostavan prednji dio vozila gdje se nalaze kontrole za vožnju. Međutim, kamioni za duge staze dizajnirani su za nešto više od samog prijevoza robe. Iza vozačevog mjesta postoji područje osmišljeno specifično za odmor. Ova zona naziva se spavača kabina i dio je standardnog dizajna većine kamiona namijenjenih prijevozu na duge staze. Njezina je funkcija ponuditi prostor u kojem se odmor može obaviti bez potrebe za napuštanjem vozila. Umjesto da bude improvizirani element, riječ je o dijelu koji je integriran u strukturu kamiona od trenutka kada je vozilo dizajnirano. Unutar ove spavače kabine, raspored prostora osmišljen je kako bi se maksimalno iskoristila dostupna površina, tako da se iza sjedala nalazi zona namijenjena ležaju. Ovaj krevet zauzima stražnji dio kabine i obično je smješten na visini koja omogućuje korištenje donjeg prostora za pohranu. Oko zone za odmor integrirani su pretinci za pohranu koji omogućuju spremanje odjeće, alata i drugih elemenata potrebnih tijekom putovanja. Unutarnja organizacija osmišljena je tako da sve bitno može ostati unutar kabine bez ometanja prostora namijenjenog odmoru. Kako bi se to postiglo, dizajn uključuje ormare, ladice i gornje pretince koji iskorištavaju bočne površine i prostor iznad ležaja, povećavajući kapacitet pohrane bez smanjenja stambenog prostora. Dizajn također uzima u obzir vanjske uvjete u kojima kamion radi, jer transportne rute prolaze kroz područja s vrlo različitim klimama i vozilo može ostati zaustavljeno na mjestima gdje se vanjska temperatura znatno mijenja. U nekim regijama juga Sjedinjenih država, poput Arizone ili Teksasa, vrućina može premašiti 40 stupnjeva tijekom ljeta. S druge strane, na mnogim rutama sjeverne i istočne Europe, noćne temperature mogu se spustiti ispod nule tijekom zime. Da bi se unutrašnjost kabine mogla koristiti kao prostor za odmor, toplinska izolacija postaje temeljni element. Materijali strukture pomažu smanjiti prijenos topline i hladnoće izvana prema unutra. Na taj se način temperatura unutar kabine može održavati stabilnijom čak i kada vozilo ostaje zaustavljeno tijekom dugih razdoblja. Uz toplinsku izolaciju, kabina također uključuje rješenja za zvučnu izolaciju kako bi se ograničio prijenos buke, jer autoceste i odmorišta mogu održavati stalni protok vozila čak i tijekom noći. Na tim je mjestima uobičajeno da drugi kamioni nastavljaju stizati, da motori ostaju uključeni tijekom pauza ili da cestovni promet nastavlja teći nekoliko metara od zaustavljenog vozila. Na taj način unutrašnjost kabine nastoji održati stabilnije okruženje tijekom odmora. Kombinacija izolacijskih materijala, vrtvljenja površina i strukturnog dizajna omogućuje smanjenje vibracija i vanjskih zvukova, tako da vozač može ostati unutar vozila bez da buka iz okoline neprestano prekida odmor. Uz ove uvjete izolacije i stabilnosti, unutrašnjost kamiona počinje funkcionirati kao okruženje pripremljeno za duži boravak, gdje je vozilo ne samo da prevozi robu od jedne točke do druge, već se tijekom putovanja pretvara i u mjesto gdje se organizira svakodnevna aktivnost puta. Međutim, kada se kamion zaustavi, pojavljuje se drugi dio problema, jer vozilo prestaje biti u pokretu dok vozač ostaje unutar kabine tijekom razdoblja odmora. Kako bi taj prostor ostao upotrebljiv satima, neki sustavi moraju nastaviti raditi čak i s isključenim motorom.
U kamionima za prijevoz na duge staze kabina je pripremljena upravo za taj trenutak. Kada vozilo ostane zaustavljeno, različiti sustavi ostaju aktivni kako bi održali operativnim elemente koji omogućuju korištenje kabine tijekom odmora. Među tim sustavima nalazi se električni sustav vozila, koji nastavlja opskrbljivati energijom različite komponente čak i kada je kamion zaustavljen. Zahvaljujući ovom kontinuiranom napajanju, unutarnja rasvjeta omogućuje korištenje kabine tijekom noćnih pauza, dok kontrolne ploče, elektronički instrumenti i drugi uređaji instalirani u unutrašnjosti također ovise o tom istom sustavu kako bi nastavili raditi. Putem električnih priključaka i priključaka za napajanje, električni sustav također omogućuje napajanje malih uređaja koji su dio svakodnevne uporabe kabine, tako da se različita osnovna oprema može koristiti unutarnjeg prostora tijekom pauza. Na taj način, skup ovih elemenata pretvara kabinu u funkcionalno okruženje tijekom sati odmora i omogućuje da unutrašnjost kamiona ostane upotrebljiva kada je vozilo parkirano. Kada padne noć i kamion ostane zaustavljen, mnogi vozači na kraju provode to vrijeme unutar samog vozila. Uvjeti u kabini to dopuštaju, ali odluka ne ovisi isključivo o udobnosti ili dizajnu kamiona. Ona je također povezana sa samim vozilom i teretom koji prevozi. Tijekom produženog stajanja, kamion ostaje nepomičan satima dok se roba i dalje nalazi unutar poluprikolice. U tom trenutku vozilo prestaje biti samo prijevozno sredstvo u pokretu i postaje fiksna točka na ruti. U toj istoj transportnoj mreži, kamioni prolaze kroz veliku raznolikost okruženja, kao što su autoceste, industrijske zone, uslužna područja i parkirališta za teška vozila, koja su neka od mjesta gdje se obavljaju obvezne pauze tijekom putovanja. Iako su mnogi od tih prostora dizajnirani da omoguće parkiranje velikih vozila, oni su i dalje otvorena mjesta gdje utovareni kamion može ostati zaustavljen tijekom noći. U tom kontekstu, boravak u blizini kamiona tijekom sati odmora može postati izravan način nadzora kako vozila, tako i robe koju prevozi. Unutar poluprikolice mogu putovati proizvodi široke potrošnje, industrijska oprema, elektroničke komponente ili hrana namijenjena distribucijskim centrima. Svaka od tih pošiljki dio je logističkog lanca koji ovisi o tome da teret stigne na odredište bez promjena. Kada se to zaustavljanje produži na sate, vozilo i njegov teret ostaju izloženi okolini, čak i ako su poluprikolice dizajnirane da štite robu tijekom transporta. Dugotrajna prisutnost na otvorenom prostoru može stvoriti prilike za pokušaje neovlaštenog pristupa, posebno kada kamion ostaje nepomičan tijekom noći dok vozač odmara unutar kabine. Ovaj rizik ne znači da su sva odmorišta nesigurna, ali pomaže razumjeti zašto nadzor vozila postaje važan tijekom razdoblja stajanja. U tom kontekstu, boravak unutar kamiona tijekom odmora omogućuje izravan nadzor vozila. Kabina je fizički povezana s poluprikolicom i omogućuje uočavanje bilo kakvog kretanja ili aktivnosti oko kamiona. Ova blizina ne samo da smanjuje vrijeme reakcije na bilo koju neočekivanu situaciju, već djeluje i kao odvraćajući element od mogućih pokušaja manipulacije. U mnogim slučajevima nadzor tereta nadilazi ekonomsku vrijednost transportiranih proizvoda, jer kamion može prevoziti robu koja je dio industrijskih procesa ili distribucije koji ovise o točnim isporukama. Kašnjenje uzrokovano manipulacijom ili gubitkom tereta može utjecati na cijeli logistički lanac, te iz tog razloga održavanje kontrole nad vozilom tijekom pauza postaje uobičajena praksa u transportu na duge staze. Ovaj odnos između odmora i sigurnosti dio je svakodnevnog rada u cestovnom prijevozu, budući da kamion nije samo sredstvo za premještanje robe s jedne točke na drugu. Tijekom putovanja, vozilo postaje mjesto gdje se koncentrira kontrola transporta, kako tijekom vožnje, tako i tijekom pauza. Ipak, sigurnost nije jedini čimbenik koji objašnjava zašto je spavanje u kamionu tako uobičajeno na rutama duge staze.
u sustavu u kojem se svako putovanje mora prilagoditi rasporedu utovara, rokovima isporuke i reguliranom vremenu vožnje. Način na koji vozač organizira svoj odmor također počinje igrati važnu ulogu. Do koje mjere upravljanje vremenom i logistička učinkovitost utječu na odluku o spavanju u samom kamionu tijekom duge rute? Organizacija vremena jedan je od stupova na kojima funkcionira transport na duge staze. Svako putovanje mora se prilagoditi definiranim rasporedima, rokovima utovara i isporuke te reguliranim razdobljima vožnje koja određuju kada kamion može napredovati, a kada se mora zaustaviti. Unutar te iste organizacije vremena, rute se planiraju uzimajući u obzir udaljenosti, vrijeme vožnje i obvezne pauze koje su dio samog funkcioniranja transporta. Tijekom vozačkog dana, kamion se mora zaustaviti kada se dosegne ograničenje dopuštenih sati, tako da se taj trenutak zaustavljanja integrira u prirodni ritam putovanja i na kraju određuje kada se događa odmor. U tom kontekstu, mjesto gdje se pauza obavlja ne bira se prema udobnosti, već prema točki u kojoj se kamion nalazi kada dođe trenutak za zaustavljanje. Parkirališta za teška vozila, benzinske postaje i zone predviđene za transport postaju uobičajena mjesta na kojima se obavljaju te pauze. S operativnog gledišta, odmor se događa tamo gdje vožnja mora prestati. Spavanje u kamionu omogućuje da odmor započne točno u trenutku kada se vozilo parkira. Nije potrebno reorganizirati raspoloživo vrijeme za odlazak na drugo mjesto, niti mijenjati ritam putovanja. Razdoblje pauze u potpunosti se koristi za oporavak prije nastavka rute. Ovaj kontinuitet u korištenju vremena posebno je važan na dugim putovanjima gdje je svaka faza puta koordinirana sa sljedećom točkom logističkog lanca. Kada razdoblje odmora završi, kamion se može odmah ponovno pokrenuti. Vozilo se već nalazi na ruti i spremno je za nastavak putovanja. Nema dodatnih kretanja niti praznog hoda prije ponovnog početka vožnje. Ova sposobnost nastavka vožnje bez prekida pridonosi održavanju redovitosti transporta i ispunjavanju predviđenih rasporeda unutar logističkog sustava. Unutar te iste logike kontinuiteta, cestovni prijevoz također se organizira oko učinkovitosti vremena i resursa, posebno na rutama koje mogu trajati nekoliko dana i prolaziti kroz različite regije. Na putovanjima ove vrste samo vozilo na kraju postaje referentna točka putovanja, tako da korištenje kabine kao prostora za odmor izbjegava ovisnost o vanjskom smještaju i omogućuje transportu da zadrži svoj operativni ritam tijekom cijelog puta. I postoji posljednji detalj koji zatvara krug. Svaki kamion može provesti cijele dane prevaljujući stotine ili tisuće kilometara dok povezuje logističke centre, luke i industrijske zone. Kada bi u svakoj od tih noći transportne tvrtke morale plaćati smještaj za sve svoje vozače, operativni troškovi transporta bi se trenutno povećali. Kretanje robe u velikim razmjerima već podrazumijeva ogromne troškove goriva, održavanja, inženjeringa, osiguranja, infrastrukture i vozila koja svaki tjedan prevaljuju tisuće kilometara. Dodavanje troškova hotela pri svakom noćnom zaustavljanju u potpunosti bi promijenilo ekonomiju cestovnog prijevoza. Zbog toga se tijekom desetljeća sam kamion prilagođavao toj stvarnosti. Kabine su prestale biti isključivo prostor iz kojeg se upravlja vozilom i počele su uključivati zone dizajnirane kako bi vozač mogao živjeti i odmarati se unutar vozila tijekom dugih ruta. Ova promjena izravno je utjecala na inženjering kamiona. Kako bi se stvorio stambeni prostor unutar kabine, bilo je potrebno reorganizirati komponente, redizajnirati prednju strukturu vozila i izmjestiti mehaničke elemente koji su ranije zauzimali taj prostor. Rezultat su bile više kabine s ležajevima, prostorom za pohranu i sustavima koji omogućuju održavanje uvjeta za boravak satima, čak i kada je kamion zaustavljen. Na taj način, ono što izvana može izgledati kao neudobna ili improvizirana odluka, zapravo je dio dizajna samog sustava. Kamion ne prevozi samo robu. On također postaje mjesto s kojeg se organizira odmor, sigurnost i kontinuitet putovanja.
Tijekom rute na duge staze, ta ravnoteža između pravila vožnje, dizajna vozila i logističke organizacije na kraju određuje ritam cijelog puta. Pravila koja reguliraju sate provedene za volanom određuju kada se mora dogoditi pauza, dok je kabina osmišljena upravo tako da se taj odmor može obaviti unutar samog vozila bez prekidanja rada transporta. Kako bi se taj prostor mogao koristiti satima, električni sustavi i sustavi klimatizacije održavaju kabinu u uvjetima pogodnim za boravak, dok istovremeno blizina kamiona olakšava zadržavanje kontrole nad vozilom i prevezenom robom. Sveukupno, logistička organizacija transporta pretvara sam kamion u središnju točku cijelog procesa tijekom rute. Unutar tog koordiniranog funkcioniranja transporta na duge staze, praksa spavanja u kamionu na kraju se pojavljuje kao prirodna posljedica svih ovih čimbenika, a ne kao improvizirana odluka ili jednostavan običaj zanata. Razumijevanjem načina na koji se svi ovi elementi uklapaju u funkcioniranje transporta na duge staze, svakodnevna scena kamiona zaustavljenih tijekom noći počinje se promatrati drugim očima. Na prvi pogled može se činiti čudnim da netko odluči provesti noć u kamionu kada uz cestu postoje hoteli. Izvana, kabina transportnog vozila izgleda kao skučen prostor, pun kontrola i osmišljen za višesatnu vožnju, a ne da postane mjesto odmora nakon dugog radnog dana za volanom. Međutim, kada se pozornije promotri kako su dizajnirani mnogi kamioni za duge staze, taj se dojam počinje mijenjati. Stoga spavanje u kamionu nije rijetkost niti običan običaj zanata. To je prirodna posljedica načina na koji je organiziran cestovni prijevoz i načina na koji se planiraju putovanja na duge staze. Zato, kada ponovno vidite red kamiona zaustavljenih na odmorištu tijekom noći, vjerojatno to više neće izgledati kao čudna scena. U stvarnosti, to je mali uzorak rada jednog od najvećih logističkih sustava na svijetu. Iza svakog od tih vozila stoje rute koje prelaze kontinente, roba koja povezuje čitave industrije i transportna mreža koja održava u pokretu gradove, tvornice i distribucijske centre. Ako vam se svidjelo otkrivati kako ti sustavi zapravo funkcioniraju, možete podržati video lajkom kako bi ga YouTube preporučio većem broju ljudi zainteresiranih za svijet transporta i inženjeringa. A ako želite nastaviti istraživati kako funkcioniraju kamioni, rute i strojevi koji omogućuju svo ovo kretanje, pretplatite se na kanal. Jer na kraju, dok većina spava tijekom noći, tisuće kamiona prolaze cestama i održavaju u pogonu neke od najvažnijih strojeva na svijetu.